Ivan Abramović pita ga odakle mu je dokument iz Raiffeisen grupe Austrije ili iz Austrijske agencije za nadzor financijskog tržišta FMA koje je dao objaviti u mediji, kako je zapravo došao u posjed tog dokumenta. Pa naravno da ne mogu otkriti izvore koje su mi dali taj dokument. Ja sam dokument objavio nakon što sam više provjera izvršio i kad mi Austrijska agencija za nadzor financijskih usluga nije demantirala vjerodostojnost tog dokumenta, kad mi austrijski policijski izaslanik u Hrvatskoj nije demantirao vjerodostojnost tih dokumenata, nego naprotiv potvrdio vjerodostojnost te zbirke dokumenata, nije to samo taj dokument, nego, ako se ne varam, 30-ak dokumenata sve ukupno. I kad sam nekoliko takvih provjera, dakle, glavna udruga koja se bavi zviždača Raiffeisen grupe u Austriji mi je potvrdila vjerodostojnost tog dokumenta. Kad izvršite 5-6 takvih provjera, vrlo kredibilnih, kao što sam rekao, nemate razloga više sumnjati u vjerodostojnost tih dokumenata i onda sam tek išao na objavu tog dokumenta. Aha, rekao da neću reći od kog si dobio, ali onako da, je li to bilo od državne službe ili od privatne osobe? Pa nije bilo od državne službe. Dobro.